učilište glazbe i ples. Znači, trebamo decentralizaciju, definitivno, svih kazališnih. Znači, u Hrvatskoj imamo u svakom većem gradu kazalište i trebamo ovaj, se Kazališta rade, jel tako? Da, sad sam se zbunila, baš sam obisla. Dakle, trebamo... Nezavisnu scenu. Trebamo, znači, sektor civilno, trebamo poticati razvoj nezavisne scene koja i civilno javnog partnerstva, koje zapravo donosi u Hrvatskoj jedan novi segment zapravo. Jer nezavisna scena uključuje razne dijelove kulturnih djelatnosti od znači platforme koja nezavisna scena. Nismo svi političari. Nismo, ja sam malo naivna i grozna. Ovaj, nužno je znači uspostaviti nove kriterije vrednovanja scenskih glazbenih nacionalnih festivala i uspostaviti organizacijski model u kojem se zapravo šire strukovne... dakle, u kazalištu je bitno i glazbi i umjetnosti da ne bude više političkih demokratizacije. Pa je jedna mala pauza, razumjeli smo. Ja sam imam napad panike pa sam se sva zbunila, prostite. Evo ga, sad ću se sabrat. Da, hvala. Eto, da. Znači, u našim umjetničkim ustanovama, koje su zapravo ovisne trenutno o financiranju ministarstva i gradova, ne mogu djelovati sustavno i nemaju dovoljno resursa. Znači, sa ovim principom financiranja, to je sponzoriranja i vrednovanja sponzoriranja, otvaramo novi segment u kojem kultura može biti široka, u kojem se može naći sredstva za razne projekte, različite projekte, nezavisnu scenu i osim institucionalnog trebamo razvijati i nezavisnu scenu. Kultura, znači da, kako se kaže ono, kad je nešto mainstream. Znači, bitno je da imamo različitost u kulturi i važno je da ako imamo, znači, kulturne proizvode koji su zapravo uglavnom, u audiovizualnim djelatnostima tipa filma je bitno da se decentralizira filmsko financiranje i filmske logistike. Jedan od većih problema je što se Hrvatski filmski arhiv nije adekvatno smješten, i trebao bi se zapravo biti kao odvojena institucija. Trebalo bi ga odvojiti i napraviti za očuvanje naše filmske baštine. Također, u sustavu HAVC-a, koji je podkapacitiran i zapravo treba puno više zaposlenika da bi se film koji je skupa djelatnost, a zapravo donosi puno izvozni proizvod koji nas može predstaviti na festivalima i svugdje širom svijeta. I zapravo hrvatski film je viđen i hrvatski film je cijenjen, samo što mi tog nismo svjesni.